Evo ovako, imam jednu informaciju vezanu za natječaje, vezano za pročelnike. Naime, danas, evo upravo sada sam prije konferencije za medije imenovao novog pročelnika gradskog ureda za obrazovanje, mlade i sport na temelju javnog natječaja koji će na dužnost stupiti sljedeći mjesec. Radi se o gospodinu Luki Jurošu, znači Luka Juroš, koji ima 16 godina poslovnog iskustva u javnoj upravi, upravo u području obrazovanja i usavršavanja u Hrvatskoj, ali isto tako i u Europskoj komisiji. Naime, nakon što je 8 godina radio u Ministarstvu znanosti i obrazovanja, od 2015. godine je radio u Europskoj komisiji na nizu pozicija vezanih upravo uz javni obrazovni sektor, uključujući kao voditelj tima za EU strateški okvir obrazovanja i osposobljavanja. Od 2020. radi u općoj upravi Europske komisije za zapošljavanje kao voditelj tima za zajedničko izvješće komisije i vijeća o zapošljavanju, socijalnoj politici, obrazovanju i vještinama. Već smo imali to pitanje prije nekoliko tjedana i na skupštini smo razgovarali o tome. Znači, u ovoj godini je riješeno 5200 priključaka za vodu od 8100 zahtjeva. Ti zahtjevi se trebaju riješiti u roku od 90 dana, što se i dešava. A ona razlika zahtjeva koja nije još uvijek riješena, nažalost, je riječ ili o nepotpunoj dokumentaciji, ili o fizičkim uvjetima koji nisu izvedeni od strane izvođača radova. Tako da u tom smislu, ako je bilo nekih zastoja, njih više ne bi trebalo biti.